postoje u Hrvatskoj, da se raste radikalizam, osjećate li se vi onda prozvani, jeste li vi na neki način sudjelovali u društvenu i u prozivanju kada je ljudima? Ja mislim da je gospodin Andrej Plenković u strahu da mu netko otme prvu poziciju najopasnije osobe za građane Republike Hrvatske. I on zato toliko broji o tome. Ali može se smiriti, može biti lagan, on će definitivno ostati upamćen kao jedan od najopasnijih ljudi za Republiku Hrvatsku u zadnjih desetljeća. S obzirom na mjere koje je radio, može biti lagan i smirom, nitko mu tu titulu neće oduzeti. Molim. Vidite li vi rast radikalizma? Jedina odgovorna osoba za bilo kakvo nasilje danas koje se pojavilo je osoba koja vodi ovu zemlju, a to je Andrej Plenković.